završnu koordinaciju oko kampanjskih aktivnosti. Danas su nam došli predstavnici naših lokalnih grupa iz cijele Hrvatske, ali isto tako naši regionalni koordinatori koji ćemo vam danas i predstaviti. Dakle, regionalni koordinatori raspoređeni su po hrvatskim regijama i koordiniraju kampanjske aktivnosti u nekoliko izbornih jedinica. Tako u Zagrebu, dakle za područje Zagreba i sjeverozapadne Hrvatske, koordinator je Gordan Bosanac, evo ga, tu je. Zatim za područje središnje Hrvatske, to je Dobriša Adamec, evo tu je, da odmah vidite i lice, da znate kome ćete se obraćati. Za područje Dalmacije to je Marko Giljača, kojeg vjerujem već mnogi znaju. Za područje Slavonije to je koordinatorica Violeta Pancer. Prisutna. I na kraju Istra i Primorsko-goranska županija, to je Dušica Radojčić. Eto, to su naši regionalni koordinatori, vjerujem da ćete puno kontaktirati sa njima tokom ove kampanje, posebno što se tiče konkretnih aktivnosti u pojedinim izbornim jedinicama. Željela bih reći da smo danas ovdje još jednom podcrtali ključne ciljeve naše kampanje i ono što je najvažnije, dakle, ključne, hrabre poteze koje ćemo vam već sutra predstaviti na zasebnoj preskonferenciji. Hrabri potezi su one promjene, one transformacije, one odluke za koje smatramo da se odmah po sastavljanju većine moraju započeti kao procesi ili one koje se mogu odraditi odmah, odraditi odmah. Ali to je neki naš zadatak koji smo si uzeli, da nakon 30 godina što se određene stvari u Hrvatskoj nisu micale, mada su se očekivale, da ćemo to pomaknuti i da smo upravo mi ta snaga koja to može, zato što nismo vezani nikakvim interesima partikularnih grupa, klijentelističkim ili bilo kakvim drugima. Dakle, slobodni od takvih odnosa, upravo vjerujemo da ćemo mi biti ti koji će određene te promjene napokon provesti. Nakon što sutra predstavimo hrabre poteze, drugi tjedan također predstavit ćemo prioritetne mjere po različitim programskim područjima, a onda naravno na posljedku i čitav program. Kao što smo već prethodno najavili, cilj nam je u ovoj kampanji iskomunicirati građanima koje su to konkretne stvari koje se moraju odraditi u narednih 4 godine da bi Hrvatska 2028. godine bila zemlja u kojoj se vraća, u kojoj se dolazi, umjesto da se iz nje odlazi. To su neke od tih stvari su, rekli bi, na lageru jako dugi niz godina. A neke od njih jesu neka nova rješenja za koja vjerujemo da su potrebni i novi ljudi koji će ih iznijeti.